velikim ponosom i veseljem zapravo mogu reći da smo u pogon pustili najdužu stazu u Hrvatskoj, ali u ovom dijelu Europe. Zove se Panda Infinity, dugačka je 1150 metara, ima svoju ravnicu, zapravo je spoj dvije staze, Bambu i Panda Express. Čini iznimno jednu interesantnu stazu za amatere i profesionalne vozače. Ima ravnicu od 110 metara, preko 20 zahtjevnih zavoja i šikana. Ima dodatne dvije ravnice po 70 i po 50 metara, tako da vjerujem da će svaki zaljubljenik u automoto i karting doći i isprobati svoju vještinu. Cijela ova staza i cijeli ovaj koncept je rađen na temelju jednog sporta, ali je prilagođen i za amatere. Zato mi imamo 3 kategorije kartinga i da vozite svaki od tih kartinga morate položiti određenu kategoriju vremena. Dakle, krećete sa GTR kartingom na kojem morate ostvariti određeno vrijeme. Kada ga ostvarite, radite RT8. Kada njega ostvarite, idete u najjači karting SR4. Bilo je jako puno profesionalnih vozača koji su zapravo pohvalili našu stazu i evo upravo u trenu dok se VRC održava na našem području, nekoliko, a ne smijemo ih imenovati, su bili vozači i suvozači VRC-a. Isprobali su, oduševljeni su, dolazit će u narednim danima, tako da iznimno interesantno i uzbudljivo za sve nas. Staza, kao što sam i naveo, ima zapravo 3 oblika. Dakle, ima jedan kraći oblik Bamboo Circuit, ima Panda Express te ima Infinity. To su zapravo 3 konfiguracije koje idu u 2 smjera. Tako da je 6 uzbudljivih staza. Ono što zapravo nudimo jesu klasične vožnje za sve naše dolaznike i polaznike, za team buildinge, za tvrtke, rođendane za odrasle i za djecu. Tako da za svakoga se nađe nešto. Zahvaljujem cijelom timu i cijeloj ekipi bez kojih ovo apsolutno ne bi bilo moguće i ostvarivo. U najkraćem mogućem roku su napravili čudo. I jednostavno, evo, ovim putem želim pozvati sve da dođu vidjeti trud i rad svih ljudi koji su ostavili i krv i znoj na ovoj stazi. Dođite, zabavite se, dokažite da ste baš vi pravi pobjednik, dokažite sebi i društvu da možete brže i bolje. Vidimo se!